Dobar dan u vijestima, poštovani gledatelji. Hrvatski sabor izmijenio je zakon o osobnoj iskaznici slijedom kojih se zahtjev za izdavanje osobne može podnositi u bilo kojoj policijskoj upravi, odnosno postaji, neovisno o mjestu prebivališta ili boravišta. Time se građanima olakšava dobivanje dokumenta, a policijske uprave rastreće od velikog broja zahtjeva. Izmjenama zakona također se omogućava plaćanje naknada karticom ili mobilnim bankarstvom, a građani koji su u zadnjih 5 godina izradili elektroničku osobnu iskaznicu ili biometrijsku putovnicu ne trebaju donositi novu fotografiju. A početkom veljače počeo i postupak utvrđivanja psihofizičkog stanja djeteta za upis u prvi razred osnovne škole. Početak obrazovanja velika je prekretnica u životu obitelji. No što kada ne ide sve po planu? Posljednjih 10 godina broj odgoda se udvostručio. Samo u 2023. na polazak u školu moralo je pričekati 140 mališana. I ovo sve što se u medijima navodi i što navode i drugi stručnjaci, mi to vidimo u ambulanti, a to vide i učitelji kad dobiju, znači, novu generaciju prvašića, isto tako vide i učitelji kad dobiju novu generaciju 5. razreda, da su generacije sve slabije. Znači, slabije su u govornom pogledu, slabije su u emocionalnom i socijalnom sazrijevanju i slabije su u grafomotorici. Znači, da se broj djece udvostručio sa problemom, znači, govora. Znači, mi možemo reći da, evo, neće baš biti skoro svako drugo, ali znači to je sad otprilike skoro 40% djece koje imaju neko odstupanje u razvoju govora. I dalje zabrinjava veliki broj pušača u Hrvatskoj, i to sve više mladih. Procjene govore da je svaki treći građanin Hrvatske pušač, a od bolesti vezanih uz pušenje godišnje umire oko 10.000 ljudi ili gotovo svaka peta osoba. U Županijskom zavodu za javno zdravstvo u Požegi čini se imaju dobro rješenje kako napokon prestati pušiti, i to kroz 10. jubilarni nagradni natječaj Zavoda za javno zdravstvo. Sada već 10. godina da raspisujemo natječaj pušenje odbaci lovo na baci. Namijenjen je svim punoljetnim pušačima na području Požeško-slavonske županije, odnosno sa prebivalištem na području Požeško-slavonske županije. Cilj nam je naravno potaknuti sve zainteresirane da probaju apstinirati 30 dana, a onda iza toga naravno i još malo dulje, pa još dulje, i po mogućnosti zapravo prestanu dugotrajno pušiti. Nakon Omiša, košarkaši Marsonije zabilježili su još jednu pobjedu u dvorani Vijuš protiv kluba iz Dalmacije. Sada je u 17. kolu prve lige momčad Igora Kovačevića 84-73 bila bolja od podstrane. Od početka do kraja utakmice košarkaši Marsonije bili su u vodstvu, pa je njihova pobjeda sasvim zaslužena. U igri Marsonije osjetio se izostanak Franca Filipovića, dok je prvo ime bio Amerikanac Basset, 24 koša i čak 16 skokova. Do njega je odličan bio Lukaš Pehar, 22 poena i 5 pogođenih trica iz 11 pokušaja. Novi double-double učinak zabilježio je snažni centar Josip Popić, koji je uz 15 koševa dodao 11 skokova. Ovom 6. pobjedom u prvenstvu košarkaši Marsonije učvrstili su se na 10. mjestu, dok upravo pod strani Zagrebačkoj mladosti bježe 2 pobjede. Po strana je za Marsoniju prošlost, a budućnost je Samobor, protiv kojeg Brođani ovoga vikenda igraju na gostovanju. Imali smo 20 razlike, nekako smo to olako prokockali, sad još malo je sve friško, pa ne znam šta bi rekao. Zahvalio bi se svim ljudima što su došli gledati i što na svaku utakmicu dolaze podržavati u ovako velikom broju. I nadam se da smo im danas pružili zanimljivu utakmicu. I to je to, ništa. Idemo dalje, okrećemo se novim utakmicama, novim zadacima, a vjerujem da ćemo mi to sve dobro riješiti. Danas umjereno do pretežno oblačno, i dalje neuobičajeno toplo za ovo doba godine, te razmjerno vjetrovito. Puhat će umjeren do jak jugozapadni i južni vjetar, a najviša dnevna temperatura zraka kretat će se do 19 Celzijevih stupnjeva. Bilo to sve u vijestima. Hvala što ste bili s nama. Ostanite uz naš program. Lijep vam pozdrav.